Valjnjusi Marija, dragi gledatelj televizije Zapad, dragi vjernici, danas crkva slavi četvrtu nedjelju u Došašću, a u našim crkvama za vrijeme mise čitat će se sljedeći ulomak iz Evanđelja po Mateju. Rođenje Isusa Krista zbilo se ovako. Njegova majka Marija, zaručena s Josipom, prije nego se sastadoše, nađe se trudna po Duhu Svetom. A Josip, muž njezin pravedan, ne htjede izvrgnuti sramoti, nego naumi da je potajice napusti. Dok je on to snovao, gle, anđeo mu se Gospodnji ukaza u snu i reče: Josipe, sine Davidov, ne boj se uzeti k sebi Mariju, ženu svoju. Što je u njoj začeto, doista je od Duha Svetoga. Rodit će sina, a ti ćeš mu nadjenuti ime Isus, jer će on spasiti narod svoj od grijeha njegovih. Sve se to dogodilo da se ispuni što Gospodin reče po proroku. Evo, djevica će začeti roditi sina i nadjenuće mu se ime Emanuel, što znači s nama Bog. Kad se Josip probudi oda sna, učini kako mu naredi anđeo Gospodnji, uze k sebi svoju ženu. Braćo i sestre, približavajući se Božiću, razmišljamo o tajni utjelovljenja. O toj tajni u kojem Bog se spušta među nas ljude i postaje čovjekom, postaje Emanuel, što znači s nama Bog. Naš Bog nije neki daleki Bog. Nije neki Bog koji gleda s visine, promatra zemlju iz daleka, nego se spušta među nas ljude, i to ne na način kao neki moćnik, nego u malom djetetu. I želi čak i od svojih roditelja, od majke Marije i od poočima Josipa, zadobiti prihvaćanje, zadobiti nježnost. Jer ono se rađa kao dijete koje je nezaštićeno. I tek tako, ako prihvatimo Boga kao nekoga ko nas želi obratiti, ko nas želi razoružati svojom ljubavlju, ko nas ne želi nasilu natjerati u raj ili u svoje spasenje, takav Bog želi prići svakome od nas. U ovom Božiću da mi njega prihvatimo bez straha i da ga poput svetog Josipa i svete Marije, majke Božije, prihvatimo u svoj život i damo mu se u službu, kako bi i po nama njegova riječ i danas bila prisutna u ovome svijetu, kako bi i danas preko nas Bog bio s nama, Emanuel. Sa ovim riječima želim vas pozdraviti i zaželjeti vam ugodnu i blagoslovljenu nedjelju.